Potpisan je ugovor o izgradnji dječjeg vrtića u mjesnoj zajednici Brestovčina između predstavnika grada Gradiška i firme Marković Invest RM iz Laktaša. Ovo je kapitalna investicija za Gradišku, ocijenio je gradonačelnik Zoran Adžić. Grad Gradiška iz svog budžeta negdje oko 4,5% izdvaja za rad predškolske ustanove, a s druge strane imamo zaista veliki interes i ogroman red čekanja dječice kako jaslicama, tako i u ovom predškolskom uzrastu koji čekaju na red da bi bili, dobili mjesto u vrtiću. S ovom investicijom koja iznosi oko 1.800.000 maraka, od čega zaista moram da se zahvalim prije svega Vladi Republike Srbije i predsjedniku Srbije gospodinu Vučiću, ali i srpskom članu predsjedništva gospodinu Bosne i Hercegovine, gospodinu Miloradu Dodiku, koji su znači na tu inicijativu kroz pomoć Republike Srbije, Republici Srpskoj, grad Gradiška je dobila grant od Vlade Republike Srbije u iznosu od 500.000 eura, a ostali dio, znači 800.000 maraka, su sredstva iz gradskog budžeta. Rok završetka radova je godina dana. Ugovor koji smo upravo sad potpisali završit ćemo na vrijeme i u roku što kraćem. Što se tiče radova, počinjemo u roku par dana. Smještajni kapacitet novog vrtića iznosi 150 mjesta i njegovom izgradnjom očekuje se smanjenje liste čekanja u predškolskoj ustanovi Lepa Radić. Također u ovom objektu će biti smještene kancelarije mjesne zajednice Brestovčina.